Zakon o autorskom i srodnim pravima štiti stvaratelje i njihove materijalne interese, ali ima i cilj učiniti djela dostupnijim za aktivnosti obrazovanja, istraživanja i očuvanja kulturne baštine. Obrazovne ustanove i ustanove kulturne baštine, kao i drugi nositelji tih aktivnosti, ne bi se trebali naći ograničeni novim pravima i novim odredbama u obnašanju te društveno korisne i uglavnom nekomercijalne funkcije u općem interesu. Nadasve, narodne knjižnice kroz mehanizam posudbe omogućuju ravnopravnu dostupnost informacija, kulture i znanja za sve članove našeg društva, bez obzira na njihov socijalni status. Nadalje, s obzirom na opću digitalizaciju dostupnosti kulture i znanja, pogotovo u trenutku situacije ograničene fizičke dostupnosti, kako je sada svjedočimo, ali općenito sve veće digitalizacije građe, postavlja se pitanje zašto u članku 188 kojim su određena ograničenja prema umnožavanju u korist pojedinih ustanova, zašto se obrazovnim ustanovama i ustanovama kulturne baštine nije omogućilo da čine dostupnim digitalizirane sadržaje koje temeljem ovog članka mogu reproducirati, i to upravo u skladu sa svojom javnom svrhom obrazovanja, očuvanja kulture i znanja, i to pristup na daljinu u sigurnom mrežnom okruženju. I time bi u znatnoj mjeri bila povećana dostupnost digitaliziranih dijela, pogotovo za one koji žive u sredinama u kojima obrazovne ustanove ili ustanove kulturne baštine ne postoje ili imaju vrlo ograničenu građu. Sada bi se ipak vratio još nešto na pitanje Filmadžija, s obzirom da je stvarno i po kolegi Ivanoviću, ja mogu naslutiti da će biti nekakvog dogovora u korist prije svega izvođačkih prava. Sada želim reći što, recimo, Hrvatsko društvo filmskih djelatnika kaže ovako, da pozdravljaju da u članku 15 uz redatelja koji se smatra glavnim koautorom audiovizualnog dijela, stavak 3 članka 15, kao i ostale koautore audiovizualnog dijela, da se navodi autor scenarija, glavnog snimatelja, glavnog montažera slike i zvuka, te skladatelja glazbe posebno skladane za korištenje u tom dijelu. Dakako, to se podržava, istovremeno upozoravaju jer su primijetili da su, recimo, neki drugi članci od onoga što je bilo na e-savjetovanju, kao što je nekadašnji članak 85 o kojem smo već govorili, koji se drastično promijenio. I to je ono famozno o 7 godina. Međutim, tu je isto pitanje primarnih i sekundarnih prava, ali oni upozoravaju na to da je to zapravo skinuto iz krajnje spornog koregulacijskog sporazuma o postupku i pravilima nabave dijela i neovisnih proizvođača, koje je taj suspektni HRT i njegova ekipa, o kojoj smo već čuli u kom smjeru ide, koji nikako da njihova izvješća dođu na red, očito da se u tom smislu zazire od toga. Međutim, oni su nametnuli tu priču o 7 godina, preočito. U tom dijelu, između ostalog, se definiralo da primarni licencijski paket se proteže na razdoblje od 7 godina. Osim što je dokument krajnje sporan, nije donesen u skladu sa Zakonom o elektroničkim medijima, odnosi se na samo jednu televizijsku kuću i na ograničene vrste audiovizualnih dijela, i budući da je Zakon o autorskim srodnim pravima regulira puno širi spektar audiovizualnih dijela. U svakom slučaju, oni navode onaj prijašnji članak o kojem su razmišljali, s kojim su bili zadovoljni, a pogotovo drugi dio tog članka kaže ono što je bitno, a to je koautori se ne mogu odreći prava na primjerenu i razmjernu naknadu iz stavka 1 ovog članka, a kamoli na 7 godina. To je sve bilo unutra i, mislim, nejasno je zašto je to nestalo. Želimo vjerovati da će prije drugog čitanja to ponovo biti u zakonu. Zahvaljujem.